Ovako poklonici vježbanja u prirodi dočekuju novi dan. Tako čine već mjesec dana u rano jutro i to po svim većim zagrebačkim trgovima. Na Jarunu, Bundeku, Zrinjevcu i Maksimiru. Vježbači na zagrebačkom Zrinjevcu odmah su postali atrakcija u gradu u kojem se ljeti gotovo ništa ne događa. Ovo je 3. godina kako Hrvatski savez joga u svakodnevnom životu organizira besplatno vježbanje joge u prirodi. Neki ljudi dođu, gledaju i jednostavno se priključe. Ovdje na Zrinjevcu je to malo onako rijeđe, zato je obično trče na posao, pa onda znaju doći drugi put. Ali na primjer na Jarunu i Bundeku ljudi koji vježbaju, prolaze, skinu svoju trenirku, bilo šta već, majicu, stave na pod, zato mi uvijek uzmemo malo prostorke još sa strane i počnu vježbati. Vježbači iz Rijeke, Splita i Pule počinju najranije s vježbanjem, već u 6 ujutro. Čakovečka skupina počinje kad i zagrebačka, u 7. Ovo su samo neki od 14 hrvatskih gradova u kojima ranoranioci jutro počinju jogom. Za one koji vole vježbati kasnije, organizirane su i poslijepodnevne grupe. Najjednostavniji odgovor zašto je dobro vježbati jogu i zašto ljudi u biti dođu vježbati jogu je u stvari da uspiju otkloniti onaj stres koji preko dana uspiju nakupiti, ili ovo što se ujutro počinje, onda je to dobra priprema za dan. S druge strane, ljudi imaju problema, najčešćih problema što možete čuti oko sebe, to je kralježnica, a ovdje možete ojačati mišiće i stegnuti mišiće, pa onda dobro djeluje i protiv kralježnice. I ona treća stvar, nauče disati, nauče se suočiti sa stresom, sa svojim problemima. Danas malo tko može ponuditi argumente protiv joge. Ta drevna vještina zbog svojih je blagodati pronašla put do velikog broja Hrvata. Riječ joga znači povezati, sjediniti, što nije čudno, jer vježbe joge imaju cjelovit učinak, uravnotežuju tijelo, i dušu. Zato među ovim poklonicima joge ima i onih koji godinama vježbaju, no poseban je osjećaj, za razliku od dvorane, vježbati u prirodi. Vježbajući u prirodi imamo osjećaj kao da smo više u kontaktu s prirodom i kao da ima jači efekt. Vježbanje ujutro u 7 sati je vrlo korisno jer je zrak puno zona, još nije zagađeno, čujemo pjev ptica i tako. Malo smo više u skladu sami sa sobom i s prirodom. Možemo se naći recimo tu u šopingu, na kavici u Zagrebu ili bilo gdje u gradu i usput malo provježbati, uživati, malo se sebi posvetiti, a istovremeno i malo časkati onako. Želite li ljeto u gradu iskoristiti, najbolje što možete, započnite s jutarnjim vježbanjem. To možete čak i ako se zateknete na moru. Popis lokacija možete pronaći na internetskim stranicama društva Joga u svakodnevnom životu. Iskoristite ljeto i naučite kako se vježbama joge osloboditi stresa i uravnotežiti. I to besplatno.